Hoćemo papat? Da. Evo sad ćemo. Hej bakeri, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko, sa mnom su moji degustatori koji jedva čekaju da probaju portokalo pita ili tako nešto. Grčki kolač s naranđom, samo tren. Znači, napravili smo taj kolač koji je izuzetno zanimljiv sa korama za savijeće. Evo, vi ga pogledajte kako smo ga napravili. Svi sad su vam napisani dolje u opisu videa da bi to vidjeli. Trebate ispod videa sisnuti na strelicu ili na prikaže više. Znači, kolač od naranđa je izuzetno sočan i fin. Ide, vi pogledajte pa ćemo onda probati. Započet ćemo sa pripremom naranči, njih ću staviti u vodu, inače idu dvije velike, ali ja sam imao tri manje pa sam eto stavio tri. I pripremit ćemo naše tijesto za savijeće koje ovako dok je još u rolici ću narezati i njega ću staviti u kalupku u kojem ću to prepeći. Ajmo reći prepeći, odnosno i sušiti. Znači naranđe su spremne, ovo malo ovako rasporedite koliko god možete, bilo bi bolje da je na nekom ravnom kalupu da se to fino suši, ali ja sam koristio kalup koji ću kasnije koristiti za pečenje. Stavljam naranđe na kuhanje i treba voda provriti, a nakon toga smanjite vatru na lagano i kuhate sljedećih sat vremena, isto kao i tijesto. I tijesto ćete provremeno svaki tipa 10 minuta opet promiješati. I sad tu pripremam sirup, šećer, sok od naranđe i voda, to ću promiješati i onda staviti na kuhanje. Treba isto provrijeti, šećer će se otopiti, onda zgasite i ostavite da se ohladi. Naranče su nam nakon sat vremena gotove, kada upiknete nožem vidite da su mekane. To ćemo zgasiti i ostaviti da se malo prohlade. Najbolje da ih odmah raspolovite ovako da se mogu ljepše hladiti. I sad idemo pripremiti našu smjesu. Tu imam već jaja u posudi. Dodajem mlijeko, ulje i vanilije ekstrakt. Dodat ću i koricu naranđe, sodu bikarbonu i prašak za pecivo. I sad ću to dobro zamiješati. Stavit ću to sa strane pa pripremiti naranđe. Maknite ove petiljke, ne znam kako bi nazvao, i stisnete da izađe sok. On bi trebao biti gorak, tako sam čuo, nisam probao da vam priznam, ali uglavnom iscijediti taj sok i koristite tu pulpu ili kako se to već zove i koricu. To stavite u nekakav blender, sjeckalicu ili tako nešto što ima noževe i dodate šećer i to ćemo izblendati. Dobijete ovako jednu lijepu zgodnu smjesu, žutu, i sad ćemo to dodati u ovu prethodnu smjesu i dobro zamiješati. Pripremit ćemo naše tijesto za savijeće tako da ću ih izmrviti sa rukama, znači to tijesto mora biti sušeno. Makar vam trebalo sat i 10 ili tako nešto, ono treba biti sušeno da nemate nekakve mokre dijelove. I onda se ono ovako lijepo u sitne brašna stajemo reći komadiće mrvi. I tu smjesu ću u dva navrata dodati u ovu smjesu sa jajima i ostalim. To zamiješate, vidite kako ta smjesa sad izgleda i preostaje nam jednostavno u jedan kalup otprilike 25x35, 20x35, 20x30, tako nešto, staviti smjesu. Kalup sam prije premazao uljem i pobrašnio. Ide u prethodno zagrijenu pećnicu na 160 stupnjeva, kojih 40 minuta. Treba poprimiti lijepu boju, ne samo po rubovima, to vam se dogodi već nakon kojih 30 minuta, ali da ima po cijelom kolaču, da imate lijepu boju, i sad taj vrući kolač preliti sa ovim sokom, odnosno sa ovom mješavinom šećera, vode i soka od naranđe. Sad to dobro ohladiti da se sve upije i onda uživati. Thank you.
Vrijeme je za probu. Ja mislim da se ovo Leoni neće svidjeti. Hoće. Jer je onako gnjecavo. Ona ne voli takve teksture. Onako neuredno, ajmo reći. O, ja sam već probao. Ovo je divota. Ljudi moji. Kako ovo sočno. I predivno. A tebi li je fino? Da. Fino? Dobro. Ovako, Leona, hoćeš? Čekaj. Ovako. Ona ne voli s rukicama prime takve teksture. Ljudi moji, opis ovog kolača. Kao da ste otišli u raj. Ovo je nešto posebno. Evo, ja ne mogu stat. Nećete moći ni vi ako probate. Evo, to je bilo to. Ja se sad preznajam od reflektora, vrućine, grijanja. Čekaj, može ovako? Svjetlost nam je ne znam kakva. Još smo malo onako neuredna kuća jer, rekao sam u prošlom videu, radimo neke promjene u kući, pa tako. Nekako smo improvizirali ovaj video. Pozdravljamo vas. Hvala vam što ste nas gledali. Ja ne mogu presjeti. Ne mogu presjeti jest. A bracu sam uživa. Hvala vam što ste nas gledali i vidimo se sljedeći put. Pa. Bog. Ajde, pa. Papa. Papa.